Dobrodošli na Jezikomat kanal na kojem ponovno rješavate svoje jezične dvojbe. Svojedobno su poštovani gledatelji postavili pitanje je li pravilno za osobu koja radi u vrtiću, naravno također nije pravilno vrtiću nego vrtiću, je li pravilno za tu osobu reći da je ona odgojitelj ili je odgajatelj? To jest, možemo li reći da smo mi, na primjer, kao ljudi koji nismo profesionalno zaposleni u vrtićima, jesmo li mi odgojitelji ili odgajatelji? Kao što ste primijetili, postoji razlika čim su posrijedi dvije imenice, odgojitelj i odgajatelj, odgojiteljica i odgajateljica, onda je očito da postoji razlika u značenju, to jest u sadržaju, i da zapravo ne možemo bez promjene značenja jednu riječ zamjenjivati drugom riječju. Imenica odgojitelj dolazi od glagola odgojiti i taj glagol je svršeni. Dakle, on označava radnju koja je izvršena, koja je završena. Osobe koje rade u vrtićima, tete u vrtićima, zapravo su odgojiteljice jer im to piše u diplomama. Dakle, to je njihova kvalifikacija, to je oznaka njihove stručne spreme, onoga što su one završile. I zapravo njihov zadatak je odgojiti dijete. Možemo reći da je to jedan proces, dakle da inače odgajanje jest proces, ali u vrtiću, s obzirom na to da je to vrijeme ograničeno, vrijeme boravka u vrtiću, ono završava. I možemo reći da je uloga odgojiteljica zapravo da nas one odgoje. To je vezano uz svršeni glagol odgojiti i isključivo se odnosi na osobe koje imaju kvalifikaciju odgojitelja ili odgojiteljica. S druge strane, svi mi koji odgajamo svoju djecu, pa i sebe, jesmo odgajatelji i za to nam nije potrebna neka posebna kvalifikacija. Neprestano radimo na sebi i pokušavamo i druge promijeniti na bolje, tako da je to vezano uz glagol koji je nesvršen. Radnja odgajanja zaista traje cijeli život, ona je cjeloživotna i za sebe i za sve ostale možemo reći da su odgajatelji. I onda sjećamo se one mjere roditelj-odgajatelj, to je pravilno. Roditelj-odgajatelj, svi su oni odgajatelji i svi smo mi koji smo roditelji-odgajatelji, ali nemamo kvalifikaciju odgojitelja kao što ih imaju tete koje rade u vrtiću. Dakle, razlikujemo ta dva glagola i te dvije imenice i upotrebljavajmo ih pravilno. Odgojitelj, odgojiteljica, odgojiti u značenju nekog stanja koje je završilo i u značenju kvalifikacije kojom označavamo osobu koja je sposobna odgajati, ona je odgojiteljica, a svi ostali smo odgajatelji i glagol je odgajati. Hvala vam lijepa na praćenju, odgajajmo jedni druge, budimo odgajatelji, a također poštujmo i odgojitelje, one koji imaju stručnu kvalifikaciju za obavljanje toga posla. Hvala vam lijepa i srdačan pozdrav!